Lijep pozdrav poštovani gledatelji u vijestima televizije Dalmacija. Prekomjerna tjelesna težina ili pretilost javno je zdravstveni problem s kojim se bore sve evropske zemlje. Nažalost, Hrvatska je na samom vrhu ljestvice najdebljih evropskih nacija. Ovaj negativan trend nije zaobišao ni djecu. Procjenjuje se kako svako treće dijete u Hrvatskoj ima prekomjernu tjelesnu težinu, a predviđanja su kako će do 2060. čak 75% djece biti pretilo. U studiju na ovu temu razgovaramo s članom radne skupine akcijskog plana za borbu protiv debljine, splitskim pedijatrom Joškom Markićem. U studiju pozdravljam gospodina Joška Markića, pedijatra u KBC-u Split, subspecijalistu intenzivne medicine i člana radne skupine koja je pripremila akcijski plan za prevenciju debljine. Doktore Markić, dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na poziv. Dakle, danas govorimo o debljini, odnosno pretilosti ili prekomjernoj tjelesnoj težini. Za početak, kako to medicina definira kao poremećaj ili kao bolest? Pa danas smo svjesni svih negativnosti koje prekomjerna tjelesna masa, odnosno pretilost, nosi, tako da sada debljina spada pod skupinu bolesti koja je i multifaktorijalno uzrokovana, ali ima i jedne dalekosežne posljedice na mnoge druge bolesti i pogotovo ono što čini kvaliteti života pacijenata, odraslih ili djece. Da, zato će nam biti potreban ovaj akcijski plan. O njemu ćemo kazati nešto više malo kasnije, no prije toga da kažemo kako je ovo javnozdravstveni problem prisutan u svim državama članicama Europske unije, no mi smo, nažalost, neslavni rekorder. Uz Maltu smo odmah na vrhu ljestvice. Zbog čega? Koji je razlog zašto u Hrvatskoj imamo toliko pretilih ljudi? Spomenuli ste Maltu, ali i tu su druge isto tako mediteranske zemlje poput Italije ili Grčke ili tako, što sve nas malo onako iznenadi, da, neugodno, jer svi sebi volimo kazati da smo mi mediteransko područje, da mi zdravo živimo, da se hranimo mediteranskom prehranom, ali onda u tom trenutku se trebamo svi mi zapitati uistinu u našim jelovnicima koliko tih namirnica prave mediteranske prehrane ima, koliko smo pustili djeci, a i sami nekad i mi pokleknemo, pred ovom navalom brze hrane, pred fast foodovima ili tako svim tim što ne čini dobro za naše zdravlje, a pogotovo za taj kalorijski unos. Ako ćemo se dijelom zaustaviti na toj epidemiologiji, mi imamo, znači sada otprilike svako treće dijete je pretilo. Čak nešto malo više u ovom dalmatinskom dijelu nego u sjevernijim dijelovima Hrvatske. Međutim, evo, mene je značajno iznenadio podatak da očekujemo 2030. godine da Hrvatska, što se tiče pretilosti, odnosno debljine i prekomjerne tjelesne mase u Hrvatskoj, bude treća po redu za dječju populaciju, a deseta za odraslu populaciju. Da. Debljina se često u javnosti percipira samo kao estetski problem, no ona je, kao što ste rekli na početku, zapravo zdravstveni problem. Kako promijeniti tu svijest kod ljudi? Pa evo, moramo govoriti da je debljina, znači, bolest i da ona ima negativne učinke na sve. Odnosno, debljina spada u ovu skupinu kroničnih nezaraznih bolesti o kojima se i naš Hrvatski zavod za javno zdravstvo na čelu sa profesoricom Sanjom Musić-Milanović bavi već dugi niz godina i uistinu su stvorili jedan respektabilan tim, ali ono što je najviše i percipirali taj problem u javnosti, odnosno senzibilizirali javnost da o tome pričamo. Kad kažemo o debljini, imamo najčešće bolesti o kojih naši sugrađani, pogotovo starije dobi, umiru, to su razne krvožirne bolesti, endokrine bolesti i tako. I u sve te skupine bolesti od kojih je najveća smrtnost je pokazano da je povećana tjelesna masa, odnosno debljina, jedan od dodatnih čimbenika rizika za nepovoljan ishod. Ne samo što je problem u zdravlju, odnosno u negativnom utjecaju debljine na zdravlje, već moramo biti svjesni i onog učinka koji debljina ima na naš financijski sustav, ne samo zdravstveni sustav, nego i općenito sustav financijske održivosti u Republici Hrvatskoj, utjecaj na naš bruto domaći proizvod. Pa tako imamo istraživanja koja su pokazala brojčano, vrlo konkretno,
da su ukupni troškovi u Hrvatskoj 2019. kao posljedica povećane tjelesne mase i debljine u Hrvatskoj bili 1,7 milijardi eura. Znači ne kuna, nego milijardi eura, što bi činilo skoro 13 milijardi kuna, a što čini 2,7 našeg bruto domaćeg proizvoda. Medijski članci danas su puni savjeta kako na brzinu izgubiti višak kilograma, pa se najčešće spominje kalorijski suficit uz nekakvu pojačanu tjelesnu aktivnost. Ovako na izgled zvuči jednostavno, no mi govorimo o jednom velikom javnozdravstvenom problemu, čuli smo i statistiku, nije baš tako jednostavno. Ne, mislim, svi mi manje više imamo ono što sam kazao, pokleknemo nekim novim trendovima koje su u svijetu, ne samo što se tiče prehrane, možda moramo svi znati da svi živimo i ubrzano i da nekad nemate dovoljno vremena pripremati zdrave, kvalitetno pripremljene obroke, da nemate vremena ni za fizičku aktivnost, zadovoljavajuće kao što bi trebali, ali ono što je važno je da nekad ni ne razmišljate o tome, jer vas nekako ritam života odnese u drugom smjeru i taj ritam koji nas sada nosi je takav da isto tako prema izračunima Svjetske zdravstvene organizacije mi 2060. godine možemo očekivati da će u svijetu biti, znači sad imamo zabrinjavajuće podatke, da će tad u svijetu biti skoro 3/4 djevojčica, odnosno 90% dječaka pretilo. Znači, moramo krenut od djece i ja, evo, kao pedijatar, to je nekako moje područje, ali mislim da je to ono područje u kojem moramo imati fokus da usmjeravanjem naših aktivnosti na djecu i stvaranjem jednog drugačijeg načina razmišljanja, onda možemo dugoročno utjecati da se ovaj problem smanji i u odrasloj dobi. Da. Kao što sam kazao u uvodu, vi ste član radne skupine koja je pripremila akcijski plan za prevenciju debljine, na čijem je čelu doktorica Sanja Musić-Milanović. Na što je usmjeren ovaj plan, na prevenciju ili liječenje debljine? Mm-hmm. Radna skupina se sastoji od respektabilnih stručnjaka iz različitih dijelova medicine, uključivo i područja i kineziologije i psihologije i tako, znači široki dijapazon. Na čelu te radne skupine je profesorica Sanja Musić-Milanović i ona je uistinu sa svojim timom i uz sudjelovanje svih nas koji smo u toj radnoj skupini pripremila akcijski plan koji je pred nekoliko dana i usvojen na radnoj skupini. Upućen je ministru zdravstva koji sad, odnosno ministarstvu zdravstva, koji će otvoriti javno savjetovanje i mi se nadamo da će nakon javnog savjetovanja, nakon prikupljanja svih informacija, odnosno sugestija koje još mogu doći nakon savjetovanja sa javnošću, doći na vladu i da bi do sljedećeg svjetskog dana debljine trebao biti i usvojen. To znači ožujak 2023. Ja za očekivati ožujak 2023. Ali evo, treba biti optimisti, možda će biti prije. Mm-hmm. Jer evo, trebalo bi krenuti što prije u te aktivnosti. Što se tiče samih fokusa tog akcijskog plana, uistinu sam ponosan da smo nekako pokupili najširu moguću populaciju i da smo se posvetili, odnosno napravili plan za trudnice, dakle da odmah djelujemo i na novorođenče intrauterino na jedan način tako kazano, odnosno od zdrave prehrane trudnica, od zdravog novorođenčeta, zdravog djeteta, zdravih žena, odraslih, radno aktivnog stanovništva, te do one starije populacije. Plan je usmjeren, svi znamo, prekomjerna tjelesna masa, debljina dolazi kada imamo suvišak i kalorije, energije u odnosu na ono što trošimo, znači povećani unos u odnosu na onaj gubitak, tako da je usmjereno na taj način da će se krenuti od edukacije, od prevencije, od stvaranja neobezogenih područja, poticanja više tjelesne aktivnosti, te do toga naravno i da će se krenuti poticati liječenje onih
koji se uistinu susreću s ovom bolešću i koji moraju i medicinsku pomoć, odnosno kontrolu. Tako da mi imamo posebne aspekte od promicanja tjelesne aktivnosti gdje se kroz ovo sljedeće razdoblje misle i ostvariti određene smjernice gdje bi se trebalo, znači, za promicanje tjelesne aktivnosti inkorporirati i profesore kineziologije u škole, da budu i dio razredne nastave, ne samo u ovim višim razredima osnovne škole, da imamo neke inicijative kako provoditi kvalitetno slobodno vrijeme, da imamo promicanje zdrave prehrane od smjernica koje će se onda implementirati i u naše vrtiće, škole i u prehranu, dakle da se odmah krene sa pravim načinom prehrane. I tu je meni interesantno i možda je ovako dobro za spomenuti da mi imamo problem povećane tjelesne mase i debljine više izražen kod djece nakon polaska u školu. Da imamo nešto manje kod vrtićke djece predškolske dobi, što bi trebalo zahvaliti organiziranoj prehrani u vrtićima, gdje vi imate nutricionistički pripremljene optimalne jelovnike, koji naravno ne rješavaju sav problem, ali je puno bolje nego što imamo kad djeca krenu u osnovnu školu, kad nemamo organiziranu prehranu. Mene vesele najave da bi sva djeca trebala sada i u školama, osnovnim školama imati organiziranu prehranu i onda možete biti barem dijelom sigurni da će oni u školi dobiti jedan zdrav, nutricionistički, dobro izbalansiran obrok, a ne da će uzeti neke krafne ili fast food ili tako nešto. Ne možemo govoriti o ovoj temi, a ne dotaknuti se socioekonomske situacije u zemlji. Koliko ona utječe na ovaj problem? Pa naravno da utječe. Problem je, kao i većina svih drugih problema, multifaktorijalan i sve van ima svoje negativnosti i utjecaja i često moramo biti svjesni da određeni broj ljudi, a mene najviše žalosti kad čujemo i određeni broj djece koji nije mali, nemaju mogućnost imati zdravi obrok, da djeca neka dolaze čak i gladna u škole, i nisu u mogućnosti sebi neke marende pripremiti, ali i onda kad imaju mogućnost, nekad usmjere ih u krivom smjeru i onda uzimlju obroke koji nisu zdravi za njihovo zdravlje, za ništa, možemo početi i od zubi i od svega. Tako da socioekonomski moramo djelovati, apsolutno ima, ali naravno mi moramo uvijek razmišljati i u ovom dijelu, i neko će kazati financijski, koliko se nama u ovom trenu, je li situacija financijska, čisto sumnjam da će ikad biti trenutak kad ćete moći kazati financijski smo takvi da možemo sve. Ali mi, nažalost, često puno lakše ulažemo novac i trošimo novac u liječenje problema nego u ulaganje u prevenciju. A to je upravo ono što mora biti ključ djelovanja u borbi protiv debljine, ali i u borbi protiv svih ostalih bolesti ili nekih stanja koje možemo prevenirati, a to je na način da promijenimo svoj način života, svoje neke navike. Načine, navike i tako, i da preveniramo. Istraživanja u Americi, često se svi volimo citirati, američke istraživanja su kazala da svaka kuna, odnosno dolar, uložen u prevenciju nam se može sedmerostruko vratiti. Dakle, ako mi moramo uložiti određena sredstva sada da poboljšamo infrastrukturu, a o tome govori i ovaj akcijski plan, infrastrukturu u školama, na primjer, i to ne samo infrastrukturu za tjelesnu aktivnost, već i u školske kuhinje, koje moramo isto tako početi širom Hrvatske otvarati i uspostavljati, onda mi moramo biti svjesni, u ovom trenutku ćemo možda morati uložiti neki određeni veći novac, ali će nam se taj novac višestruko vratiti, ne samo kroz uštede, nego kroz ono, a što je puno važnije, to je u manje oboljevanje djece i odraslih, manje kroničnih problema, bolju kvalitetu života i duži životni vijek. Da. A životni vijek u Hrvatskoj je otprilike 3 godine manji nego u zemljama Europske unije, ovim zapadnim. Dakle, moramo biti svjesni
da to trebamo promijeniti i da imamo i taj problem isto. Na kraju krajeva, zdravlje nema cijenu. Točno. Doktore Markić, hvala vam lijepa što ste izdvojili svoje vrijeme i bili naš gost. Hvala vam. Održano je 6. međuškolsko natjecanje iz emocionalne pismenosti u kojoj je sudjelovalo 25 osnovnih škola s područja Splitsko-dalmatinske županije. Natjecanje je održano u sklopu projekta Pretežno vedro u organizaciji Županijskog nastavnog zavoda za javno zdravstvo. Prošlogodišnji pobjednici osnovne škole Manuš ugostili su 250 učenika u sklopu natjecanja emocionalne pismenosti. Učenici moje škole su prošle godine bili pobjednici kao nagrada, nazovimo to tako. Domaćin je ona škola koja je pobjednik natjecanja o emocionalnoj pismenosti. Ja moram priznati da jako volim biti domaćin kada mi dođu djeca iz drugih škola, kada osjetimo jednu ovako veliku radost, sreću i uzbuđenje vlada danima među svima nama i silno sam zadovoljna što je baš škola Manuš domaćin ovakvog natjecanja. Domaćini, pobjednici ne mogu se natjecati, to je nekakve propozicije samog natjecanja, ali nije time ništa manje važno, njihovo uzbuđenje. Oni su prezenteri, oni imaju uvodnu prezentaciju kada objašnjavaju cijeli tijek i pravila natjecanja. Mnogi su upoznati s prirodoslovnom, matematičkom i financijskom pismenosti, a što je emocionalna pismenost i zašto je bitna, najbolje znaju učenici 6. razreda. Mislim da će me dočekati čak pitanje kakav osjećaj osjećam ako me neko maltretira ili tako nešto. Zašto je emocionalna pismenost važna za djecu i za tebe? Pa emocionalna pismenost je važna za djecu i za mene da se znamo kako se ponašati prema drugima i drugim osobama u životu. Već evo 2 tjedna smo se pripremali i nadamo se da ćemo pobijediti. Kako si se pripremala? Kako izgleda pripremanje za natjecanje iz emocionalne pismenosti? Pa prvo smo morali vježbati na igrama, a onda smo i morali pamtiti datume, morali smo se pripremati za individualna natjecanja, morali smo biti spremni na svim poljima i znati većinu datuma i stvari bitnih za natjecanje. I prošla cura mi je rekla da ste morali pamtiti datume, ali kakvim datumima se tu radi? Datumima kao na primjer datum prevencije zlostavljanja djece ili datum prevencije zloupotrebe droga. Morali smo naučiti i datume i mjesec prijateljstva. Morali smo... Kada je mjesec prijateljstva? Cijela veljača. Pa bitno je kako bi mogli znati bolje i izražavati svoje osjećaje, kako ćemo da komuniciramo sa ostalima, te je važno za komunikaciju inače. Natjecanja iz emocionalne pismenosti organizirana su u sklopu javnozdravstvenog projekta Pretežno vedro, koji služba za mentalno zdravlje Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije organizira još od 2011. godine. Projekt traje već skoro desetljeće, ima različite svoje ishode. Jedan od ishoda je ovo natjecanje koje ima digitalni analogni alat koji nam služi za emocionalno opismenjavanje. Škole se uključuju dobrovoljno. Čitav projekt je u sklopu kurikuluma. Počnemo u mjesecu mentalnog zdravlja, završimo u mjesecu borbe protiv ovisnosti kao centralni događaj tog mjeseca. Natjecanje je podijeljeno u nekoliko faza, a učenici su se natjecali grupno i individualno. Pa natjecanje za emocionalne pismenosti ima više razina. Između ostalog tu je jedan alat koji smo izradili prije 8 godina sa osnovnom školom Stobreć, gdje zapravo pomoću kartica odgovaraju na pitanja, uče se različitim emocijama i opismenjavaju se na način da znaju baratati sa svojim emocijama i u skladu s tim se ponašati, prepoznati svoje i tuđe emocije. Isto tako imamo individualnu razinu. Tu smo se malo usavršili za vrijeme epidemije pa smo dodali Kahoot kviz na koji odgovaraju online. Nismo dozvolili da projekt prestane u epidemiji pa smo ga prilagodili na digitalnoj razini. Evo sada analogno i digitalno kombiniramo kako bi zapravo dali jednu širinu cijelom projektu. Natjecanje se održavalo i za vrijeme pandemije koronavirusa u virtualnom okruženju, a sve kako bi djeca svakodnevno učila o emocionalnoj pismenosti. Zato što ona zapravo štiti i unapređuje mentalno zdravlje djece i mladi i sve simptome koje idu uz to, uključujući i nasilje i sve ono što danas susrećemo na različitim razinama, na neki način umanjuje, spriječava i dovodi do zdravijeg načina funkcioniranja.
Pa ja moram priznati iz početka kada je sve to krenulo, ja osobno sam bila pomalo čak i skeptik. Međutim, od onih početnih nekoliko škola i od same ideje koja je nastala u osnovnoj školi Stobreći, koja je oformila i iz kojih redova je došla ta igra, a Nastavni zavod za javno zdravstvo prepoznao važnost ta emocija na jednoj višoj razini, danas se ta brojka škola koje sudjeluju sve više i više širi. Ja očekujem da će ona prerasti uskoro i na međužupanijsko natjecanje. Učenici osnovne škole Strožanac pobjednici su grupnog natjecanja u emocionalnoj pismenosti, te će sljedeće godine ugostiti natjecatelje na 7. izdanju. U tijeku je festival Crljenka Kaštelanskog i drugih vina Zimfest 2022. Jadranski sajam tradicijskih jela i vina, koji kroz 3 dana u Kaštelanskoj marini nudi degustacije vina i vrhunskih jela. Uz to se održavaju gastronomske radionice te edukacije i panel rasprave koje donose novitete iz područja vinarstva i vinogradarstva. Ovogodišnja događanja u okviru drugog Zinfesta odvijaju se u 2 dvorane. U jednoj glavnu riječ imaju vina, a u drugoj se održava niz kulinarskih radionica na kojima uz poznate šefove tradicionalna jela pripremaju i učenici te djelatnici više dalmatinskih srednjih škola. Drago mi je što možemo uopće kazati da imamo taj Zinfest. Zaista, lani smo imali sredstva iz Europske unije, ovu godinu su se potrudili jedinice lokalne samouprave i regionalne da održimo to. Mi smo evo odgovorili na najbolji mogući način. Ove godine smo osim slavljenja Zimfesta i slavljenja Zinfandela i Crljenka odlučili slaviti sva ostala tradicijska jela i vina, tako da smo priredili jedan jadranski sajam tradicijskih jela i vina, gdje smo prethodno tome otišli morskim putima do naših susjeda na Šoltu, na Hvar i na Brač. Malo smo s njima popričali, jačali smo priču o Crljenku Kaštelanskom. Oni su za to da mi pričamo zajedno tu priču. Prvi čovjek Kaštela je zadovoljan što je Crljenak sve prepoznatljiviji. Evo, prije svega to su zaslužne udruge sa područja grada Kaštela koje evo dosta rade na brendiranju. Drago mi je evo vidjeti na svakom novom događanju sve naše kaštelanske vinare koji se rado odazovu, koji prezentiraju svoja vina, i ovo je prije svega sigurno jedna dobra priča za razvoj kaštelanskog turizma. Uistinu, kaštelanski turizam je svake godine sve veći i veći, sve veće su brojke posjeta Kaštelima, ali evo, uz razno razna događanja od Miljenka i Dobrile, od Kaštelanskog kulturnog ljeta festivala, mislim da evo i Crljenak se zaista dobro pozicionirao. Jedan od Kaštela naučio je dugogodišnjoj obiteljskoj tradiciji vinarstvo i vinogradarstvo, zadovoljan je što su se vinari s ovog područja vratili kvaliteti u uzgoju Crljenka. Dakle, danas imamo svojevrsni vinski turizam, dobar dio turista, bilo iz ostalih dijelova Hrvatske, bilo iz inozemstva, dolazi radi kaštelanskog Crljenka u Kaštela. Obitelj Kovačev već stoljećima proizvodi i prošek. To se na neki način zapustilo. Proizvodnja prošeka je dosta zahtjevna, treba sušiti bobice, treba probirati da bi se dobilo kvalitetan prošek, ali na kraju se to isplati. Ove godine je bio dobar urod i zdravo grožđe. Kaštelani inače kažu suho lito, dobro vino. I to se potvrdilo i ove godine. Vino i moj plavac, ili bolje rečeno kaštelansko crno vino, to je i plavac i onaj kaštelanske mišance, već je zrelo kao mlado vino, dakle vrenje je već završilo, a isto tako i Crljenak. Ovaj naš festival Crljenka i njegovih rođaka je na tragu zapravo promocije cjelogodišnjeg turizma, a posebnost uvijek je ista u cijeloj našoj priči, znači piće i hrana, odnosno gastronomija, i u ovom slučaju naša kaštelanska vina su izvrsna podloga i za dodatne selektivne oblike turizma, i svakako onaj ko želi doći u Kaštela, najbolje da to učini
izvan glavne turističke sezone kad je manje vruće, a onda je to izvrsna prilika i da kuša sve kaštelanske specijalitete, kaštelanska vina, a isto tako da se bavi i aktivnim turizmom ako to želi, dakle obilasci naše Kozjaka, Mosora, svih bliskih brda i planina, bicikliranje. A u Kaštelima raste i nautički turizam, pa su tu svi atributi za cjelogodišnji turizam. Ovo nije samo kaštelanska priča, ovo nije samo dalmatinska priča, ovo je uistinu hrvatska priča. I ovo je priča koja nam daje mogućnost, jedan snažni adut brendiranja i pozicioniranja zemlje koja enogastronomiju, taj turistički proizvod stavlja u nekakav sami vrh. Jer ukoliko je, a jest naša dugoročna politika održivi turizam, cjelogodišnji i regionalni uravnoteženi, to upravo znači snažni turistički proizvodi koji generiraju dolaske gostiju izvan glavnih nekakvih turističkih mjeseci. I sad kad pogledamo malo rezultate, evo za netom završeni listopad, koji inače bio i mjesec hrvatskog turizma, prva manifestacija takvog tipa koju provodimo na nivou mjesec dana, gdje smo sa značajnim popustima motivirali hrvatske državljane, dakle naše sugrađane, da putuju, da troše u gostinskim objektima, imamo rezultate 10% više boravaka turističkih nego rekordne 2019. godine. Za održivost turističke destinacije iznimno su važni i domaći gosti koje privlače ovakve priče. Kaštelani apsolutno rade dobar posao, evo ako i pratite posljednjih godina, dakle u posljednja dva mandata jako kvalitetno na najbolji mogući način kao ministarstvo pratimo i grad Kaštela i turističku zajednicu i županiju Splitsko-dalmatinsku u promoviranju ove priče i brendiranju i na svim našim i međunarodnim nastupima, svjetskim manifestacijama, događanjima, sajmovima, ovu priču guramo kao jedno od najznačajnijih i mi smo uvijek tu kao partner. Stvaranje jake destinacije koja je brendirana po nečemu je dugotrajan proces, ističe Glavina, i to je nešto na čemu će ustrajati. Ulaz na festival Crvenka kaštelanskog i drugih vina je besplatan. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. U nastavku slijedi vremenska prognoza, a vi i dalje ostanite uz naš program. Ugodan ostatak dana.